Minea, o braku i podmlatku još ne razmišlja. Tako da su sve moje prijateljice manje više udate, imaju djecu, a ja sam evo još uvijek nekako živim tim mladenačkim životom, punim plućima i u principu ono, ja kažem, kad bude vrijeme doći će i to. Ali na dobrom si putu, kako je u ljubavi? Super, hvala ti.